ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Oca i zajedništvo Svetoga Duha sa svima vama. I s Duhom Tvojim. Braćo i sestre, ovdje prisutni svi koji nas pratite putem medija, ima li ljepšega pozdrava i želje od ove kojom nas svećenik na početku svete mise pozdravi? Milost, ljubav, zajedništvo i mir. Svi smo večeras ovdje došli sa svojim molitvama, željama i potrebama. Na početku mise, dok se kajemo za svoje grijehe i propuste, tražimo oproštenje, dok i mi u srcu opraštamo jedni drugima. Pred Boga također stavimo i te svoje molitve koje smo donijeli. Neka ih Gospodin milostivo posluša i udijeli nam po svom milosrđu sve što nam je potrebno da budemo svjedoci njegove ljubavi u svijetu. Skrušimo se.